Othrvano je pretposljednje deveto kolo Premier lige. Rutinski su slavili Hrvači Sesveta protiv Zagreba rezultatom 6-4, te Sesvetski Kraljevec protiv Metalca rezultatom 7-3. Izuzetno napet meč hrvao se u Varaždinu. U susretu između Vindije i Petrinje, koji je završio rezultatom 5-5, prevagu je donijela penalizacija u korist Petrinjaca. Nakon devetog kola lige poredak je ostao nepromijenjen. Na prvom mjestu je Hrvački klub Petrinja, na drugom Sesvetski Kraljevec, na trećem Sesvete, na četvrtom mjestu je Vindija, na petom Metalac i na zadnjem šestom mjestu nalazi se Hrvački klub Zagreb. Narednog vikenda na rasporedu je zadnje, deseto kolo Premijer Hrvatske lige. U subotu 26.11. s početkom u 18 sati održat će se susret između Sesvetskog Kraljevca i Vindije u dvorani osnovne škole Iver. U nedjelju 27.11. s početkom u 11 sati u dvorani Peščenica, Hrvoj Zagreb i Metalac. Istog dana, navečer, s početkom u 19.30, Hrva se meč za prvaka. Hrvački klub Petrinja dočekuje Hrvački klub Sesvete. Ukoliko Petrinja pobijedi, postaje prvak Premijer lige. A ako Sesvećani iznenade, tada je Hrvački klub Sesvetski Kraljevec prvak, uz uvjet da pobijede Vindiju dan ranije. Sesvećani su u oba slučaja zabetonirali svoje treće mjesto u ekipnom poretku.